kojim je zakonima regulirano računovodstvo. Računovodstvena regulativa ovisi o organizacijskom obliku poslovnog subjekta. Računovodstvo poduzetnika te obveznika poreza na dobit koji ne spadaju u kategoriju poduzetnika, odnosno poslovnih subjekata koji obavljaju gospodarsku djelatnost, regulirano je Zakonom o računovodstvu. Važno je napomenuti da je računovodstvo regulirano i odgovarajućim standardima. Tako su u Republici Hrvatskoj u primjeni hrvatski standardi financijskog izvještavanja te međunarodni standardi financijskog izvještavanja koje primjenjuju poduzetnici odgovarajućih veličina kako je to regulirano Zakonom o računovodstvu. Jedinice lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave, proračunski i izvanproračunski korisnici upisani u registar proračunskih i izvanproračunskih korisnika računovodstvo vode u skladu sa Zakonom o proračunu i Pravilnikom o proračunskom računovodstvu i računskom planu. Domaće i strane udruge i njihovi savezi, zaklade, fondacije, ustanove, umjetničke organizacije, komore, sindikati, udruge poslodavaca, te sve druge pravne osobe kojima temeljna svrha osnivanja i djelovanja nije stjecanje dobiti, za koje iz posebnih propisa proizlazi da su neprofitnog karaktera, računovodstvo vode sukladno Zakonu o financijskom poslovanju i računovodstvu neprofitnih organizacija. Posljednju skupinu subjekata koji nastupaju na tržištu kao pružatelji usluga, odnosno proizvođači proizvoda, čine fizičke osobe koje obavljaju samostalnu obrtničku djelatnost, djelatnost slobodnih zanimanja, djelatnost poljoprivrede i šumarstva. Računovodstvo navedenih subjekata regulirano je Zakonom i Pravilnikom o porezu na dohodak. Svaki od navedenih poslovnih subjekata, sukladno zakonskoj regulativi, priprema različiti set financijskih izvještaja, odnosno izvješća, pri čemu poduzetnici i jedinice lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave, proračunski i izvanproračunski korisnici upisani u registar proračunskih i izvanproračunskih korisnika, poslovne knjige vode prema načelu dvojnog knjigovodstva, dok fizičke osobe koje obavljaju samostalnu obrtničku djelatnost, djelatnost slobodnih zanimanja, djelatnost poljoprivrede i šumarstva, evidencije pripremaju primjenom načela jednostavnog knjigovodstva. Neprofitne organizacije dužne su poslovne knjige sastavljati pridržavajući se načela dvojnog knjigovodstva, dok u određenim uvjetima mogu preći na sustav jednostavnog knjigovodstva.